Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Braćo i sestre, sveti Josip spada u najčasnije svece, a nikada nije bio dovoljno čašćen, iako je zaručnik Blažene Djevice Marije, odnosno njezin zakoniti muž. Pred zakonom je bio Isusov pravni, iako ne i naravni, tjelesni otac. I zato je zaslužio i zaslužuje više štovanje, veće štovanje. I još tome, zaštitnik je Svete Majke Crkve. U posljednje vrijeme uključen je i u sve euharistijske molitve odmah nakon Marije. I u povijesti spasenja ima najpovlaštenije mjesto nakon Isusa i Marije. Jakov rodi Josipa, muža Marije, koja rodi Isusa koji se zove Krist, čuli smo. Nakon Marije najbliži je Isusu. Prema evanđeljima bio je pravedan muž, čovjek dobra srca i pouzdanja u Boga. S poštovanjem je živio kao brižni čuvar, skrbnik i otac najsvetije obitelji s djevicom Marijom. Stvarnu veličinu svetoga Josipa, osim evanđelja, otkrili su i sveti oci, crkveni oci, teolozi i duhovni pisci. Sveti Jeronim brani ne samo Marijino, nego i Josipovo djevičanstvo. U tome ga slijedi i sveti Augustin. Uzvisuje Josipovo jedinstveno očinstvo, brani vezu pravoga braka, kao i međusobno Marijino i Josipovo djevičanstvo. Mnogo su lijepoga rekli o svetom Josipu sveti Bernard iz Clairvaux i sveti Toma Akvinski. Sveti Bernard ga uspoređuje s egipatskim Josipom, a sveti Toma Akvinski tvrdi da je postojala prava ženidbena veza između Marije i Josipa, iako se nisu služili bračnim pravima. A sveti Toma Akvinski naučava kako je sveti Josip cijeli život živio savršeno djevičanstvo i kako je Marijin i Josipov zavjet djevičanstva prije ženidbe bio uvjetan, a nakon ženidbe apsolutan. Veliki štovatelj svetoga Josipa u srednjem vijeku bio je i slavni kancelar Pariškog sveučilišta Jean Gerson. Održao je i veliki govor pred saborskim ocima u Njemačkoj i u Konstancu na blagdan Marijina rođenja 1416. godine, u kojem je tražio da sabor službeno uvede i blagdan svetoga Josipa, da bi se tako postiglo jedinstvo crkve. U to vrijeme, nažalost, bila su trojica papa, a samo jedan pravi. Gerson smatra da je sveti Josip bio posvećen već u majčinoj utrobi, bio slobodan od požude i uskrsnuo zajedno s našim Gospodinom i poput Marije uznesen na nebo. Ljubav prema Bogu ne sastoji se u suzama, niti u slatkim osjećajima, već u tome da mu služimo u pravednosti, u muževnoj odvažnosti i poniznosti. Pisala je tako o svetom Josipu sveta Terezija Avilska Velika, prva žena naučiteljica Majke Crkve. Bila je neumorna osnovateljica novih samostana i obnoviteljica karmelićanskog reda. Od 17 ženskih samostana, 12 ih je posvetila svetome Josipu. Kod gradnje samostana svetoga Josipa u Avili, svetica je dospjela u tešku financijsku krizu. Nije mogla isplaćivati radnike.
Tada joj se ukazao sveti Josip i ponudio za blagajnika. Dao joj je riječ da će imati dovoljno novca i neka samo nastavi graditi. Poslušala je, makar toga trena nije imala ni novčića. Sveti Josip je ubrzo prikupio toliko novaca da se upućeni u to financijsko stanje nisu mogli načuditi. To potvrđuje sama svetica u 33. poglavlju svoga životopisa. Nakon jednog takvog iskustva napisala je: budemo li se s pouzdanjem obraćali svetomu Josipu, bit će nam udjeljene posebne milosti. Braćo i sestre, prije nekoliko godina došla u Međugorje djevojka koja je bolovala od anoreksije. Posvjedočila je ovo: dobila sam od svećenika u Međugorju knjižicu 30-dnevna pobožnost na čast svetoga Josipa. Nakon dobre svete ispovjedi, obavila sam tu pobožnost i potpuno ozdravila. Došla sam danas zahvaliti Gospi koja me tada i dovela u Međugorje. Papa Klement XI. Početkom 18. stoljeća bio je revni štovatelj svetoga Josipa. Podigao je blagdan svetoga Josipa na stupanj povlaštenih blagdana višega reda, te dopustio zavjetnu misu u čast svetoga Josipa za sretnu smrt. Uvijek je gajio želju da bi smio umrijeti na blagdan svetoga Josipa. I tamo se želja čudesno ispunila. A kada je 20. rujna 1870. godine Garibaldi osvojio Rim, a Talijani proglasili Rim svojim glavnim gradom, Papa Pio IX. Proglasio je svetoga Josipa zaštitnikom crkve. Papina gesta navela je francuskog svećenika Opetita da izda ponovno knjižicu o svetom Josipu koju je u 17. stoljeću napisao otac Tirijan. Dosta je vremena žrtvovao, ali je za uzvrat u jednoj velikoj nevolji osjetio zaštitu i pomoć svetoga Josipa. Godine 1872. bio je rektor u jednoj isovačkoj zajednici u Francuskoj. Zajednicu je poharao tifus. U roku od nekoliko dana zaraženo je 45 isovaca. Tada je otac rektor učinio zavjet: ako mi izmoliš, sveti Josipe, da ne umre ni jedan od moje redovničke braće, svake ću godine, dok budem rektor ili duhovnik u ovoj kući, održati govor u tvoju čast pred čitavom zajednicom. Zavjet je bio uslišan. Nitko nije umro. Nakon 3 tjedna nestalo je pošasti. Otac Isusovac je i kroz 36 godina slavio svetoga Josipa. Braćo i sestre, i na kraju, Hrvatski sabor proglasio je svetoga Josipa zaštitnikom Hrvatskog kraljevstva ovim riječima: sveti Josip, Krista spasitelja, vjerni branitelj, Djevice Bogorodice, djevičanski zaručnik, za posebnog zaštitnika Kraljevstva Hrvatskog u Državnom saboru 1687. godine od redova i staleža jednoglasno je odabran. Pitanje, a bili danas, 337 godina poslije, Hrvatski sabor proglasio zaštitnikom svetoga Josipa, a hrvatski biskupi rekli su u Splitu 1972. godine da je odluka Hrvatskog sabora i sada na snazi, jer sabor nije imao u vidu neko apstraktno kraljevstvo, nego hrvatski narod. Zahvalimo Gospodinu za blizinu i zaštitu svetoga Josipa, zaručnika Blažene Djevice Marije. Njegov tihi i skroviti život neka nas potakne na razmišljanje: kada je čovjek velik u Božjim očima?
kada ima čast, vlast, moć ili kada je uskladio svoj život s Božijim planovima. Braćo i sestre, ovo je pitanje za svakoga od nas. Amen.